Pregovaramo. Dakle, pregovaramo za četiri izborne. Ne, pregovaramo za četiri. Kad će biti gotovo, onda ćemo doći i reći da je gotovo. Ne, ne kasnimo sa dogovorima, pa tako smo i planirali. Ok, jesu li to onda četiri izborne jedinice u kojem čitavi lijevi centar bi trebao izaći skupa? To je nešto što ćemo u pregovorima definirati, da. Kao što vidite, dakle, još nije niti poznato u kojim izbornim jedinicama cijela koalicija oko SDP-a izlazi zajedno, u kojima je eventualno točkasto, tako da kad će to biti poznato, onda će biti poznato i za ove četiri izborne jedinice. Jel mislite, opet pitam, je li kasno, evo nije u SDP-u kao izlaze široko, ali opet nisu dogovorili uopće po izbornim jedinicama, pa su se rastavili u osmoj, ali čini se još nekim izbornim jedinicama? Pa znači, ne razumijem kako bi se kasnilo. Dakle, mi smo sa predkampanjom počeli već rano. Izborne liste se sigurno ne predaju sutra. Jel? Tako da uopće ne vidim kako... Svi smo jasno rekli, dakle, mi smo u šestom mjesecu prošle godine rekli kako izlazimo na izbore. U šestom mjesecu prošle godine. Također smo rekli kako vidimo većinu, kako ćemo sklapati postizbornu većinu, s kim jesmo, s kim nismo spremni koalirati. Znači, donijeli smo odluke, evo koliko, 10 mjeseci prije nego što će biti izbore. Ne vidim kako kasnimo. Pitanje lista, liste se sada sklapaju, sada se dogovaraju kad je poznat datum, pa to je potpuno normalno, i predat će se na vrijeme. Jel? Ne predaju se liste sutra.